Poštovani gledatelji Dubrovnik TV Neta, evo došao nam je i taj dan kojega svi sa nestrpljenjem očekujemo, a to je dan generalne probe Dubrovačkih ljetnih igara. Sutra nam je otvaranje naših 69. igara i s nama je danas u studiju naša gošća, intendantica, gospođa Dora Ruždjak-Podolski. Dobro nam došli. Hvala vam. Znamo da su vas puni mediji, tako i treba biti. Nama Dubrovačke ljetne igre i grad i sve ono što se događa tijekom naših Dubrovačkih ljetnih igara jako puno znači. Pa sad možda za početak da nam rečete što vama zapravo znači Dubrovnik. Vi ste povezani uz grad na različite načine dugi tijek godina. Dakle, situacija i danas u Dubrovniku i vi danas u Dubrovniku. Pa vidite, ja sam se stvarno zaljubila u Dubrovnik na prvi pogled. Došla sam ovdje, ne bi čovjek vjerovao, dosta razmjerno kasno s obzirom da eto mi je deda tu nastupao još kad nisam bila na ovom svijetu i vezan je bio isto dosta uz taj grad. Došla sam 87. Jer ja sam bila prijateljica sa Ivanom Boban, čerkom Icice i Božidara, i tako ona je, oni su ovdje naravno bili cijelo ljeto i gledala sam Romea i Juliju Kunčevićevog i Život je san od ovoga Kovačevića, i to je meni bilo toliko fascinantno, naravno da sam teatar pratila i prije, ali taj dodir, zapravo taj dodir ambijentalnog i stvarno duboko iskonsko umjetničkog me je potpuno fascinirao. Jest da sam ja pratila Splitsko ljeto jer sam na Čiovu imamo kuću, ali nekako koje je isto krasno zbilja u svojoj toj ambijentalnosti, ali Dubrovnik je zaista nešto posebno. I od onda nadalje, stvarno nekako neobično može biti najveća gužva i najveća hektika i ne znam, i najveći slomovi živaca, ali meni taj grad uvijek srcu drag. Tako da zapravo sam to mjesto i prihvatila, ovo mjesto intendantica iz razloga što prvo i osnovno volim grad. Stvarati ambijentalni teatar danas u gradu nije lako, no vi ste se uhvatili u izazovi, niste osoba koja kuka nad bukom, gužvom i slično. Kako ste zapravo stopili tu dubrovačku ambijentalnost sa programom ovogodišnjih igara? Pa svakako bih rekla da nismo bježali od grada i od stolova i od te problematike. Ja osobno mislim da za 70. obljetnicu ćemo imati još više prostora za neke i pregovore i kompromise sa samim jezgrom grada. Ja mislim da se tu treba boriti na način stvarno ljudski i komunikativni, a zapravo ne biti uporan. Čini mi se da se može više, ali mislim da nam za to svima, i meni i mojim pomoćnicima, treba i vremena i boravka u gradu. Ne može to samo ko ideja doći. Mislim da to traži upravo jednu vrstu intenzivnije komunikacije i uvažavanja i nekog plana strateško kako se to odvija. Ali znači nismo se odrekli svakako, kao i uvijek, jer nikad nije bilo u pitanju da će nešto biti oduzeto. I to zapravo mislim da je to dio jedne medijske kampanje koja je došla pred nekoliko godina, da budem tako općenita, jer ne bi voljela ulaziti u detalje sada, zašto, nema ni potrebe, ali koja je izazvala odjedanput opće mišljenje da je ambijentalnost u Dubrovniku nemoguća, što je potpuno kriva postavka i neistinita, jer nije točno. Dakle, prostor ispred crkve Svetoga Vlaha u redu, kojega smo sada, evo odmah mogu najaviti kad već razgovaramo, pa je dobar šlagvort, 11. srpnja se moramo preseliti, ali to je realnost. I što je najbolje od svega, Miša Majski je stvarno naša prva akvizicija. To je, točno se sjećam, ja mislim da je bio 5.9. kada smo mi njega zaista dogovorili. I znači sve je dogovoreno oko ugovora i oko uvjeta i tako dalje. I sad, eto, naša prva akvizicija, kad kažem eto tako, prvo čedo mog novog mandata, zapravo trebamo uvjetno rečeno izmjestiti. Ali mislim da je to izmještavanje realno, jer ko je mogao znati tada u rujnu da će eto u srpnju Hrvatska biti u polufinalu sa Engleskom. Da pojasnimo, samo da. Koncert umjesto ispred crkve. Tako je, koncert ide crkve. Upravo, bravo, jer sam ja sad to filozofski crkve krenula. A ne praktično, hvala vam Lidija. Koncert se seli 11. srpnja na Lokrum i sa polascima brodova od 21.45 i 22, naravno, sa Mula.
Tako da, evo, pričekamo da cijela ta euforija prođe. Mi znači će koncert biti senzacionalan tamo. Ali evo, želim reći, znači, ali dalje, bit će Cameron Carpenter na samom zatvaranju. Knežev dvor, naravno, i dalje jedna od osnovnih postavki. Imamo i Minčetu ove godine u uporabi, i to njene sve nivoe, od katakombi do baš same kule, što je zgodno. Ima još puno prostora koji će stvarno biti živi tijekom igara u razno raznim, uvjetno rečeno, off programima, odnosno ovom programu za razvoj publike, ključevi od grada. I potom, ništa ne znači, sad već čujem kao, evo ga, sele se u kampus sveučilišne bolnice, jel tako? Jel to dobro govorim? Govorite. Tako je, dobro, hvala. Već sam malo sam, ne znam, zapela negdje u ovom jutru, u redu je, umorni smo. I u redu Lokrum. Da, ali to su stvarno bile nekako prave pozicije za naslove koje mi produciramo. Jer Michelangelo, Buonarroti, Miroslava Krleže, naravno je Sikstinska kapela, pa ne znam, nema ništa ljepše i zanimljivije nego da se stvarno odigrava u naruševinama crkvice Svete Marije pored Benediktinskog samostana. Dakle, to je vrlo, vrlo zanimljivi koncept i podudarnost i luk ovoga, jer prostor naravno uvijek govori o komadu i komad treba nekako naći svoj put do pravog prostora. Spomenuli ste Michelangelo, da. To je ujedno i ovogodišnja koprodukcija sa Riječkim kazalištem. To je već viđeno na Dubrovačkim ljetnim igrama. Zapravo to je način na koji se osigurava budući život jednoj predstavi za koju se izdvaja značajan novac. A hoćemo li mi onda ponovno vidjeti sljedeće godine kao reprizu na ljetnim igrama ili kako će taj model u stvari funkcionirati? Da, znači, naravno, dobro ste rekli da to nije prvi puta. Treba to naglasiti. Ja sam i uvijek bila vrlo otvorena. Bilo je jako, jako puno koprodukcija do sada i sa Hrvatskim narodnim kazalištem iz Zagreba. U Zagrebu, pa sa ZKM-om je bio revizor. Uglavnom, bilo je tih slučajeva i pokazalo se to kao dobra praksa u smislu toga samo što moram iskreno reći da do sada je bila praksa ta da bi bilo samo 4 predstave recimo u Zagrebu i u HNK i u ZKM-u. A sada će predstava imati zaista najnormalniji repertoarni život u Rijeci. A mi se nadamo da će ona obići još Hrvatske, eventualno regije, to sve zavisi o kvaliteti i uspjehu te predstave, znamo svi, to je uvijek jako teško predvidjeti ali ja mislim da će biti vrlo zanimljiva, već prema nekim pokusima koje sam vidjela i uopće prema zamislima koje je Sebastian Horvat zapravo iznio u ovoj vrlo zanimljivom čitanju Krleže. Ali želim reći za sljedeću godinu, hoće li to, će sve zavisiti o, naravno, interesu i tome kako je predstava zaživjela ovdje u Dubrovniku. Mislite li da je moguće u stvari napraviti predstavu zbog koje bi se samo isključivo dolazili u Dubrovnik na Dubrovačke ljetne igre? Jest, ali ne odmah. Ne može se to preko noći dogoditi. Ali može se. Da, ja mislim da je to zapravo cilj. Da bi bila misija u stvari Dubrovačkih ljetnih igara. Misija prava, jasno, ali to zaista ne ide preko noći. Ljudi to moraju shvatiti. Ne može se. Mislim, za sve postoji određeni proces koji iziskuje jako, jako puno vremena, truda i upornosti nemile. I jednog cijelog tima stručnjaka koji to rade od jutra do mraka. I mislim da trebaju zapravo recipijenti i građani biti svjesni te činjenice. A ja duboko vjerujem da se može. Dubrovačka publika jako se veseli zapravo ovim gostovanjima koja nam stižu iz Hrvatske. To su sve mahom nagrađene predstave. Evo, vi ste i redateljica nagrađivane predstave koju ćemo imati sreće vidjeti ove godine na Dubrovačkim ljetnim igrama. To nam je jedan predivan izlog zapravo u to hrvatsko glumište u našemu gradu za ljude koji ne mogu poći u Zagreb. Interesira me, sami ste spomenuli, što se sve treba poklopiti pa da bi
zapravo ta jedna čarolija izvedbe došla do takvog stupnja uspjeha i hoćemo li mi u gradu razumjeti Črnu Matiju zemlju? Ja mislim da ćete razumjeti. Ono što je najljepše i najinteresantnije kod ovoga gostovanja je da stvarno najsjevernija regija dolazi u najjužniju Hrvatske, stvarno kao nekakav ovoga antipod, jel, kao da se tunel probija kroz regiju i kroz Hrvatsku cijelu da bi došla ovdje, i to baš na Lokrumu, taj izolirani rezervat mira i tišine, ali je, hoćete, razumjet ćete sigurno, jer ako su razumjeli Srbi u Novom Sadu, mislim, koje je to jako podsjećalo na južno-srpski dijalekt, rekli su, oni su rekli, sve smo razumjeli, zato što predstava počiva na izuzetno jakim emotivnim glumačkim izričajima, i ona stvarno toliko srcem govori publici da se samo tome treba prepustiti. Evo, trebam naglasiti da smo na 63. Sterinom pozorju u Novom Sadu osvojili nagradu publike sa apsolutno najvećim brojem glasova možda ikad u povijesti Sterinog pozorja, što bi značilo, to je recimo za mene osobno i naravno ansambl ZKM-a, za njih možda još i više, zapravo dokaz da, eto, da se tako ispravno odnosi prema svojem pozivu i uopće, jel, misiji. Uh-huh. Osim toga, imat ćemo još neka gostovanja. Tako je, ljudi od Voska, svakako ih treba isto spomenuti, koji su isto izuzetno dobro prošli na ovoga Sterinom pozorju. Što više, evo, moram sad reći, znači, bit će gledateljima zanimljivo da su te dvije predstave izdvojene kao zaista biser festivala i sa velikim težnjama da srpsko pozorište se približi hrvatskim standardima. Oni tvrde da smo se mi jako daleko odmakli. Znači, to treba isto naglasiti. Ja nisam toga do kraja svjesna, ali evo, ako nas tako vide susjedi, mislim da valja spomenuti. Ljudi Dvoska su izuzetna predstava u režiji velikog Januša Kice i vrlo, vrlo zanimljivom autorskom rukopisu Mate Matišića, koji je toliko autoreferencijalan na trenutke da je zaista niz lavinu je pokrenuo uopće što znači autoreferencijalnost u teatru i umjetnosti, a ja mu stvarno skidam kapu dolje, jer on baš ide sloj po sloj i ne posustaje u tome. Trebalo imati hrabrosti. Jako puno hrabrosti i zaista zapravo na neki neobičan način, jer on je zbilja jedan ovako ljubak gospodin Mate. I onda kad vidiš da je otišao toliko daleko, i to jest umjetnik. Umjetnik mora biti hrabar i sklon riziku. Zaista. I ta predstava je doživjela niz nagrada još evo u one sezoni prije. Potom imamo koprodukciju sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Zagrebu i skupinom Bad Company iz Zagreba, nezavisnom skupinom Sergeja Pristaša sa Ispravcima ritma, jednom sasvim neobičnom zapravo predstavom koja isto tako nastaje generički gdje dođe. Oni će ovdje isto tako progovarati o Dubrovniku i o gradu, znači tica će se ta predstava grada. I potom, evo, naše malo čedo, meni možda nekako najdraži projekt, jesam ja spomenula Pod balkonima, jesam, ali to je Dario Harjaček, redatelj Marinkovićeve proze. To je vrlo riskantan bio potez. Zašto? Zato što jako je teško adaptirati prozu u kazališni mediji. Znam najbolje, jer evo se u zadnje vrijeme baš bavim time, upravo da, time. Ali Dario i Vedrana Klepica su izuzetno ozbiljno prionuli zadatku i nekako imaju pravu viziju kako tog zaboravljenog Marinkovića stvarno isto staviti na pjedestal koji zaslužuje, jer moramo čuvati naše najveće vrijednosti. Evo, ja sad neki dan Šoljana čitala Kratki izlet. Pa to je, Bože, to je fenomenalna literatura. Mislim, mi naprosto zaboravljamo na naša zaista blaga koja su nam tu pred nosom. Eto tako. I onda imamo, to je moje, možda taj naš bombončić, odbrojavanje na piru s Držićem i Nalješkovićem u koprodukciju sa Akademijom dramske umjetnosti. Projekt za koji se stvarno nadamo
da ćemo kao takav uspjeti nastavljati dalje, a mislim da i hoćemo jer smo dobili sredstva iz Kreativne Europe fonda baš namijenjena razvoju publike i mladih umjetnika. Uh-huh. I oni, to je troje redatelja mladih koji rade sa studentima dramske umjetnosti, ne samo glumcima nego i dramaturzima, i plesačica je jedna koja je koreografkinja, i moram reći da je strašno zanimljivo kako su oni napravili novu dramaturgiju i uopće se bave pitanjem nove ambijentalnosti, što su dobili od Saše i mene kao zadatak par excellence. Prvo su se malo začudili jer su oni mislili da, malo su se bili zbunili i povukli u jednom momentu, ali smo ih mi baš stisli i rekli, ako vi ne možete progovoriti o tome iz svoje perspektive, to su ljudi u ranim 20-ima, kažem, ko može kritički to sagledati i stvarno iz jednog novog kuta, zapravo o piru, svadbenim svečanostima danas u Dubrovniku, i na kraju krajeva tome kako oni baštine baštinu. I to je jako zanimljivo, zapravo čitaju. Dosta ironično, ali vrlo točno u odnosu na ono što je što su opća mjesta postala u svim našim kolektivnim glavama, i treba ih preispitati. Inače postaje religija, a to nije dobro. Umjetnost nikad to nije bila. Umjetnost mora biti neprestano preispitivana. Mislim, i religija se mora preispitivati, ali naravno ne dolazi u obzir, jel? To drugi par rukava. Da, donijeli ste jedan malo drugčiji pogled u stvari na cijele te igre, i sami ste rekli, ovo je tek početak, najavili ste, dobro, o tom potom. Da. Publika i razvoj publike, to je ono što je neobično bitno, moramo stvarati u stvari publiku za kulturna događanja. Da, jer vidite, to nije problem samo Dubrovnika, to je problem čitave Hrvatske, a bog me i Europe. Jer vi kod Europe, na europskom strateškom planu, i mislim oni ipak imaju nekakav malo razređeniji sustav, kako je, što god mi mislili o tome, ali neka je, jer nas to ipak tjera naprijed, ne možemo biti samodostatni kad smo već dio te zajednice. Na kraju krajeva, njihovo prvo pitanje je kakav je odnos nekakvog događanja, institucije, što god, kulturne, sa zajednicom. I to vam je prvi test hoćete li proći u povlačenju sredstava iz Europskog fonda. Znači, to je toliko bitno, a mi ovdje nismo toga svjesni. I mislim da je jako važno, zašto je važno podijeliti se sa zajednicom? Upravo zbog toga da niko ne bude na tronu i pijedestalu svojih samodostatnih ideja. Ja govorim ovdje o našem položaju, koji ne smije biti olimpski položaj, nego stvarno mora biti, mi moramo slušati što se događa u glavama, na kraju krajeva, i srcima te publike koja čini glavni korpus festivalske publike, i naprosto da smo u stanju komunicirati zrelo i odgovorno jedni sa drugima na kraju kraja festivalu. I to je krajnji cilj. I zato sam govorila o sukreaciji neki dan na preskonferenciji, jer ne možemo jedni bez drugih. Mislim, naprosto je nemoguće. Postaje zatvoreno, nekomunikativno i ne probija. I ništa se ne događa. Jedan od uspjeha Crne mati zemlje zato što je na izvjestan način izuzetno komunikativna u smislu toga, evo, naprosto u smislu progovaranja o razno raznim problemima koji tište zajednicu. Riječ je zapravo o predstavi koja je duboko emotivna, i čak onako ljudi koji su je gledali u Zagrebu su rekli da izađu sa jednim osjećajem težine zapravo u Jest, ali se zato što vi, samo ću vas nešto pitati, obzirom na nekakve tonove koji smo mi se do sad naslušali tijekom prošlogodišnjih ljetnih igara, da zapravo ovo ljetno vrijeme je vrijeme za nekakav zabavljački teatar. To nije to, i zapravo mislite da prava predstava će naići na publiku bez obzira na uvjete u kojima se ona gleda? Apsolutno, ne može se podilaziti. Vi sa podilaženjem nikuda ne možete otići. O tome se radi. To je, ali to je najjednostavnije tako. Pa nije, kako da vam kažem, pa nisam ja uvijek raspoložena pročitati knjigu od 1000 stranica.
braću Karamazove, na primjer. Ovoga, kako, mislim, ali, ali to je remek djelo na kraju krajeva i potrebno je, zaista je potrebno, potrebno je raditi sa najčišćim motivima. Čim krenete kalkulirati, gotovi ste. Jer vi nikad ne možete biti, to je nevjerojatno. Znači, vi možete ovoga, misliti da ćete biti tri koraka ispred nekoga, ali znate kako možete biti tri koraka ispred publike i sebe samih, opet govorim, jer vi, to je zajednički proces. Niko ne zna najbolje i vi ne možete sami znati, niko umjetnik, niti ko kreator programa, što je najbolje. To treba živjeti, osluškivati vrijeme, puštati stvari da dođu do vas, znati ih prepoznati kao potencijalne vrijednosti i bisere. To je broj jedan. Ali isto tako ovoga, ne možete nikada raditi na način da znate što je, da ste tri koraka ispred nekoga. To je marketing radi, vrlo uspješno. Jel? Ovoga, zato smo tu gdje jesmo u konzumentskom smislu, ali umjetnost to ne može raditi. Dakako, naravno, ako govorimo o nekim komercijalnim programima, na primjer koji se mogu ticati, odnosno tiču glazbenog programa prije nego dramskoga, to je u redu. Neka bude neka vrijednost svjetska koja je komercijalizirana u smislu toga da je marketinški toliko jaka da može probiti sve granice ove regije za početak. To je u redu, to su neke vrste isto strategije. Svega se treba naći na ovome pladnju. Ali što se tiče kazališta, zaista nema bez osluškivanja trenutka. Eto, to je tako. Kako gledate na kazališnu kritiku u Hrvatskoj? Često se čuje zapravo da je pomalo izumrla ta ozbiljna kazališna motivirajuća kritika, idemo tako reći. Pa, mislim da nije dovoljno ozbiljna, mislim da da se zapravo kao što se sve svelo na jedan princip lako ćemo, pa govorim i o dnevnom tisku, pa onda govorim i o opće zastupljenosti kulture na recimo nacionalnoj televiziji. Mi nemamo jednu ozbiljnu emisiju kulturnu, a na primjer u Crnoj Gori gdje sam dosta radila, imate na privatnim televizijama emisije najozbiljnije od sat vremena u kojem razgovarate o teatru i o svemu, ali vezano s to, ali tako je to, kod nas toga više nema, to je ovoga isto problematika, pa onda to povlači jedno za drugim, ide sve u nepovrat, ali recimo zanimljivo je da postoji neki cijela generacija i niz mladih blogera koji su počeli pisati vrlo, vrlo zanimljive zapravo autorske članke vezane uz kazališnu kritiku i to mi ulijeva nadu. Jer sam sigurna da će ta kvaliteta tih mladih s vremenom, kad im se da napokon šansa da se dokopaju dnevnih tiskovina u kojima stvarno prolazi sve, u kojima jedan naslov koji se nema veze niti sa redateljskom poetikom, niti sa dijelom, recimo Šekspirom, na temelju kojega je predstava nastala, pretvara u jednu senzacionalističku varijantu da evo se ne bi posramili niti Carrie iz New Yorka, kako se već zovu, Sexy grad, recimo. Naprimjer, još je Seksi grad visoko pozicioniran u svojim intelektualnim stremljenjima. Eto. Recite nam, evo, večeras nam je generalna, to je uvijek izazov za svih i za publiku, iako nam je publika malo izgubila onu oštricu koju je imala prije, ali o tom potom. Najavili ste ovu komunikativnost, u stvari interakciju sa publikom, sa građanima. Recite nam zapravo što je od onih tradicionalnih elemenata ostalo u otvaranju i što su novi elementi? U otvaranju je ostalo sve od tradicionalnih elemenata, samo ih na izuzetno duhovit i briljantan način, gotovo stand-upovski, na prostoru
onog ogromnog trga, preispituje i rekontekstualizira divna Nataša Dangubić, stvarno evo izuzetna dramska umjetnica porijeklom i rodom iz Dubrovnika, koja se njemu rado vraća. I ono što je zanimljivo, ja sam jučer gledala probu, ona komunicira zaista, bez obzira što je točkica u onome prostoru, ima tu snagu da zaista stand-upovski sve preispituje, od toga što je tradicija, što je otvaranje, što su igre. I mislim da ako ništa, u svakom slučaju sam sigurna da će otvaranje biti izuzetno komunikativno, u smislu toga da će se čak i glasno moći publika nasmijati, ali kad ovako najavite, onda to nije dobro, jer onda će svi gledati što je tu smiješno ili nije smiješno, nije bitno. Komunikativno u svakom slučaju, svi elementi su ovdje preispitani kroz suvremenu prizmu izvođača, jer tu imamo isto tako studente i plesa i glume s Akademije dramske umjetnosti, i imamo naše, rekla bih, doajene, prvo Krunu Šarića, zatim Teta Zore Dubrovkinja, koja evo kao da je čuva cijelu tu manifestaciju u svojem navalu svoje pozitivne energije, Nikša Butijer, Ozren Grabarić, naravno već spomenuta Nataša iz Mira Brau i Nika Lasić. Oni su ta okosnica koja zapravo sve drži pod kontrolom. A tko nam je knez? Knez je Nikša Butijer. Knez iz Konavala. Da, ima tu neka poruka. Nema, nego je naprosto, vidjet ćete kad vidite otvaranje, u redu, postoji štos. Evo, možda za kraj da pozovete i što biste zapravo voljeli na kraju igara da vam građani Dubrovnika poruče ili kažu? Sigurno ne vrati se u Zagreb. Što su mi vikali svojedobno na jednoj generalnoj probi otvaranja. Ja zbilja želim danas Saši Božiću da to izdrži, jer nije lako stajati pred 700 ljudi koji zapravo komentiraju i tako dalje. Iako to je jako važno za svakog redatelja da prođe u svojoj karijeri i da se zapravo izbori za, Bože moj, samog sebe. Ne znam što bih voljela. Voljela bih samo da ovo sve što sam sada govorila, da sam u stanju rukovati se sa svakim i on sa mnom, kogod to želi, i da možemo porazgovarati o tome što je vidio i što bi možda želio vidjeti. Ali zaista argumentirano i sa srcem. Puno vam hvala. Nadamo se da neće nedostajati ničega od toga. Hvala vam još jedan puta na sudjelovanju. Poštovani gledatelji, Dubrovnik TV Neta, naša današnja gošća je bila intendantica Dubrovačkih ljetnih igara, gospođa Dora Ružjat-Podolski. Mi vas zapravo pozivamo da večeras dođete ispred crkve Svetoga Vlaha i da zvižducima, aplauzima, povicima zapravo uveličate našu generalnu probu koju svi s nestrpljenjem očekujemo. Do sljedećeg nekog puta vas srdečno pozdravljam.